Evo, kao što znate, sutra je na dnevnom redu proračun, državni proračun za 2024. godinu, a kako je sljedeća godina super izborna, ja bih rekao da je i ovaj proračun koji vladajući planiraju za sljedeću godinu super izborni. Proračun je to koji planira manjak od 4 milijarde eura, odnosno rekordan manjak od 4 milijarde eura, što je zapravo nevjerojatno kad uzmemo da taj proračun generira dnevni gubitak 11 milijuna eura. Znači svaki dan država gubi 11 milijuna eura i tako svih 365 dana u godini. Prihodi planiranog proračuna rastu za 3%, dok rashodi rastu za čak 11%. Ovakav napuhani proračun i dalje ne rješava probleme naših sugrađana. A nevjerojatno je zvuči da prihodi od poreza rastu za 4 milijarde eura, a da država i dalje ne smanjuje planirani gubitak, već naprotiv, kao što sam napomenuo, on je rekordan, iznosi 4 milijarde eura. Pa se postavlja pitanje da li bi vladajući na isti način raspolagali i da li raspolažu sa svojim osobnim novcem na način na koji raspolažu s državnim. Problemi sa zdravstvom i dugovima u zdravstvu, čiji proračun raste za preko 1,2 milijarde eura, i dalje ostaju. Ne rješava se problem lista čekanja, nezadovoljstvo je i među pacijentima, nezadovoljstvo među medicinskim sestrama, medicinskim tehničarima. Ministar je obećavao da će riješiti problem beneficiranog radnog staža za djelatnike hitne medicinske pomoći, međutim, tog rješenja i dalje nema. Zdravstvo nam je rupa bez dna, poput znanja u samom ministarstvu koje nema ideju na koji način riješiti nagomilane dugove. I opet ćemo milijardama sve to krpati. Nadalje, s jedne strane raste za 70% rashod za zaposlene u javnoj upravi, a s druge strane u proračunu Ministarstva gospodarstva, kad govorimo o poticanju investicija, industrije i izvoza, e onda se taj proračun smanjuje za 52%. Ukupno se Ministarstvu gospodarstva proračun smanjuje za 600 milijuna eura. Očito je da se ova vlada i dalje planira oslanjati samo na sredstva iz Europske unije i turizam. Također, nevjerojatno zvuči da nam rastu ukupni rashodi za obranu, dok se za gotovo 50 milijuna eura smanjuju ukupni rashodi u Ministarstvu obrazovanja. Istraživanju i razvoju obrazovanja smanjio se rashod za 110 milijuna eura. A snažno i moderno obrazovanje temelj je zapravo svakog razvijenog društva, no očito je ovoj vladi bitnije oružje od knjiga. Također smatram da upravo ovakav dužnički proračun koji ima krivo postavljene prioritete mora jasno istaknuti da neću i ne mogu prihvatiti, ali ću sukladno svojim obavezama i na kraju krajeva svojim pravom podnijeti amandmane na isti. Podsjetit ću da kao zastupnik iz Istre, Istra svake godine u proračunu plati više nego što se vrati, pa bi prihvaćanjem određenih amandmana ta nepravda na jedan način bila ispravljena. Osobno ću sutra tijekom rasprave podnijeti preko 20 amandmana, vrijednosti veće od 200 milijuna eura. Amandmani su to koji se tiču ulaganja u mlade, obrazovanje, sport, cestovnu i lučku infrastrukturu, inovacije, nove tehnologije, ali i druge bitne aspekte društva. Najizdašniji amandman je izgradnja stanova za najam. Riječ je o vrijednosti preko 130 milijuna eura. Znamo da mladi u Hrvatskoj danas gotovo zadnji u Europi odlaze od svojih roditelja i da sa svojim plaćama si teško mogu priuštiti kupnju nekretnine, a i sve teže odlazak u najam. Ja ću samo spomenuti da recimo u Puli iz koje ja dolazim danas vam je cijena najma stana otprilike oko 500 do 600 eura. Cijena stambenog objekta po metru kvadratnom toliko su visoke da si mladi više ne mogu priuštiti stambeno zbrinjavanje, početak samostalnog života i zasnivanje vlastite obitelji. I upravo iz tog razloga smatram da država može i mora početi krenuti izgradnju stanova za najam kako bi si mladi mogli priuštiti stanovanje i da krenu u samostalni život. A prema određenim procjenama sa navedenim iznosom, samo u sljedećoj godini moglo bi se izgraditi oko 1700 stanova. Predložio sam i povećanje sredstva za prevenciju nasilja nad mladima i među mladima za preko 600 tisuća eura, osiguranje prijevoza učenika
na području grada Pazina u vrijednosti 1,2 milijuna eura, 5 milijuna eura za izgradnju školskih i sportskih dvorana, ali i nekoliko milijuna eura za izgradnju dječjih vrtića. Očekujem da će vlada prihvatiti one razvojne i razumne amandmane od strane oporbe i da napravi jedan iskorak u vidu otvorenosti i transparentnosti.